će moj tako što ćemo sjesti, zatvoriti oči, otvoriti dlanove, mekšati lice i uzeti nekoliko dubokih udaha na nos, izdaha na usta. Dok ne osjetimo da smo prisutni. I da smo ostavili sve za ostatke današnjeg dana iza sebe. I da lagano izazovi nekani osmijeh na gornjem nepcu. Osmijeh u kutovima očiju. I samo pusti kožu lica da se razlije. I tijeme, i uši, i koža cijele glave je mekana. Lagani osmijeh na gornjem nepcu. I sjesti mekanu čeljust, potpuno pusti. I sjeti kako se usnice lagano razdvajaju. Sljedeće ćemo pustiti stomak i pustiti ga da potpuno mekano i podatno diše, neopterećeno. Sa udahom ćemo zamisliti da nas nešto vuče za vrh glave i rastemo. I sjećamo prostor između kralježaka. Sa svakim udahom sjetimo cijeli torzo kako se proteže iznutra, bez ikakvog napora. Sa malim osmijehom, sa svakim udahom samo dajemo prostor torzu. I prsnu košu. Širimo rebra. Lopatice. Malo produbi udah i daj još više prostora prednjem dijelu prsnog koša. I sjeti kako se prsa dižu i šire. Kako se rebra šire u svim smjerovima. I sjeti kako ti cijela dijafragma širi prsni koš u svim smjerovima. I sa svakim udahom se napuni kao veliki balon. I zahvalna ti je na ovo malo pažnje što joj daješ. I vratit će ti sa još dubljim dahom. Sa još više mjesta za svaki udah. I sjestimo ramena, raširimo, odmaknimo jedno od drugog. Dajmo ramenima malo više mjesta. Sjetimo kako sa svakim udahom guramo svako rame u svoju stranu. Napajamo sa prostorom. Sa izdahom umekšamo laktove, dlanove, sve prste na rukama. I s udahom rastemo, nešto nas vuče za vrh glave. I da se izdahom lagano nađi val u kralježnici. Piti, piti. I uzmi udah i osjeti pokret tog udaha. I onda sa samim tijelom možeš dodati još malo više prostora. Mekano lice, mali osmijeh još uvijek tu. Mekani stomak, puno prostora. Slobodno napravi veći pokret ako osjećaš da bi htio. I dok tražiš svoju val u kralježnici, zamišljaš kao da si morska trava.
se potpuno spontano giba sa okolinom, sa morem oko sebe. I se sljedećim izdahom pusti sjedne kosti da budu teške, a torzo i dalje mekan. Glava se pokreće skupa s njim. I tražiš prostora i u vratu, i u ramenima, i u struku. Sljedećim izdahom pusti bedra, koljena, gležnjeve, da budu teški, da se potpuno prepuste zemlji. U torzu i dalje tražiš onu finu točku gdje ti se sviđa bit, gdje ti se sviđa dobiti još malo više prostora. Onda polako umiri pokret, odvedi torzu daleko naprijed. I sa izdahom potpuno nakostriješi leđa i kreni tijelom prema natrag, ulovi se rukama za gležnjeve i na udah. Prsa naprijed, glava lagano gore, torzo naprijed. Izdah, zaokružimo leđa, napravimo još mjesta i udah, otvorimo srce. Odemo naprijed i s izdahom odemo u desno i nađemo krug. I onda udah, prsni koš naprijed i kroz lijevu stranu, skroz dolje. Izdah u desno i radimo krugove, velike krugove koji pašu. Na udah idemo naprijed, osjećamo prsni koš. Na izdah nađemo se svi skupa skroz natrag i krenemo udah u desno. I izdah, kroz lijevu stranu, skroz do kraja. I još, otvori srce, otvori rebra, mekano lice, mali osmijeh. Zaokruži, i još jedan put. Udah, uzmi veliki krug prema naprijed. I izdah, nađemo se natrag u sredini. I na udah, srce gore. Na izdah, omekše lice, ostane mirno. Nađeš jedno mali osmijeh na gornjem nepcu. I onda lagano produbi dah. Nađi glasnice. I nađi zvučni dah, uđaj dah. Kao da radiš kroz nos. Sjeti kako taj dah ide od zdjelice do vrha glave. I sjeti pokret koji se događa sa dahom. Mali osmijeh na gornjem nepcu. I onda samo još jedan put osvijesti usnica, mekšaj. I sjeti cijela usta, jezik. Kako je mekan. Da sjeti tu tekućinu koja se nalazi unutra. I samo primijeti kako su ti usta puna tekućine. Kako su ti oči puna tekućine. Kako ti je zapravo cijelo tijelo puno tekućine. Sa sljedećim udahom dignut ćemo ruke visoko gore. Raširi krila na leđima, oči su još uvijek zatvorene, ispreplašćemo prste. I sa sljedećim udahom ćemo se izvući prema gore. Otvoriti srce, izdužiti ruke, spustiti ramena, raširiti lopatice. Naći dah. Još jednom nađi mali val u kralježnici. Sa tim visokim rukama. I osjeti kako sa svakim udahom dobivaš još malo više prostora, a dobivaš i pokret. Aktiviraj stomak, aktiviraj mula bandu, dno zdjelice. Nađi osmijeh i izdah ruke ispred srca. Mekano lice, mekano dah. I osjećaš kako cijelo tijelo
Kad stoji mirno, zapravo se stalno giba i kreće. Kako se svakim dahom sjećaš pokret mnogim dijelovima tijela. Potpuno ćemo izdahnuti i uzet ćemo udah za mantru OM. Zajedno izdah i dugački udah. Nastavi disati. I opet nađi mali osmih na gornjem nebcu. I sa udahom mekano otvorimo oči i sa izdahom prebacimo se na dlanove, na koljena. I udah otvorimo srce, raširimo ramena, uključimo vrat. I izdah rolamo se u kuglicu. Osjećamo puno mjesta između kralježaka i udah još jednom. Izvi leđa, ruke su točno ispod ramena, izduži vrat i izdah. Pupak gura kralježnicu, nogama guramo pod i još jednom. Udah, raširi ramena, potjeraj prsa prema naprijed. Izdah, potpuno se zaokruži i na udah dođemo u neutralan položaj. Podvučemo prste na nogama i izdah, paz dolje. I lagano prvo istražimo stopala. I kako su stopala danas, kako su svi nožni prsti. I osjeti kad istegneš sve nožne prste, kako ti je tijelo zahvalno na tome, kako si zapravo unio neke nove informacije u mnoge druge dijelove tijela. Mekano lice i onda lagano zaljuljaj zdjelicu. I osjeti šta bi ta zdjelica danas, kamo bi išla, gdje joj fali mjesta, kako bi se kretala, nađi spontani pokret. I osjeti kralježnicu i izvidi šta bi kralježnica radila danas, kako bi se kretala. Možeš probati malo je uvrnut, pustiti glavu da bude teška, izdužiti ruke i onda osjetiti sve prste na rukama, možda odignut prste na rukama od poda. I osjetiti kako ih lijepiš natrag za pod. Cijela površina dlana je u podu. Umirimo se. I udah visoko na nožne prste. I izdah šeći naprijed visoko na nožnim prstima. Spustimo pete i udah valu kralježnici. Pulsiramo ovdje. Izdah spusti dolje. I još dva put. Udah. Izvuci se od repa do vrha glave. Izdah spusti dolje. I još jedan. Udah, raširi ramena, izduži kralježnicu, izdah, spusti i rolamo na udah. Visoko gore i ruke gore. I izdah, ruke pored tijela, samasti. Nagnemo tijelo lagano prema natrag, izdužimo stražnu stranu vrata. Mali osmijeh, mekano čelo, aktivni dlanovi i udah. Raširi lopatice, izvuci ruke visoko. Izdah, ruke naprijed i dolje. I udah, valu kralježnici, samo jedan. Izdah, koljena, prsa, brada. Za početak, u pod, u tri kobre. Udah, pogled, nos, izvuci se naprijed. Izdah, spusti dolje. I opet, udah. Dugačak vrat, raširi ramena. Izdah, spusti dolje. I još jedan put, udah. Ne idemo jako visoko, više idemo naprijed. Izdah, spusti dolje. I na udah odgurnemo se na sve četiri. Sjetimo punu površinu dlana u podu. I izdah, pas prema dolje. Približimo stopala. I desna noga, udah visoko. Izdah, spusti u pod. I udah, lijeva noga visoko. Izdah, spusti dugačku, dugačku. Upod, još jedan put, desna, dugačka, prema natrag, kukovi ostaju paralelni za sad. Izdah, spusti je dolje. I lijeva, udah, visoko, visoko, visoko gore.
Izdah daleko od sebe i dolje. I udah visoko na nožne prste. I izdah šeći naprijed, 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 naprijed. Spustimo pete. I tri vala u kralježnici. Izvuci se udah. Izdah, spusti se dolje. Gurni rukama pod. I udah, možete saviti malo koljena ako vam paše. Izdah, spusti dolje. Gurni rukama pod. Još jedan. Udah, izvuci se. I izdah, spusti dolje. I još jednom rolamo. Udah. I ruke gore i popni se visoko na nožne prste. Izdah, samo stiti pete u pod. I udah, ruke gore, raširi krila na leđima, izvuci. Izdah, ruke naprijed i dolje. I val u kralježnici, udah. Zakorači natrag, koljena, prsa, brada, još jedan put dolje. Tri kobre, možete vrhove prsti ustaviti sa vanjske strane prostirke. Na udah, dignemo gore, pogled desna peta. Izdah, spusti dolje. I udah, digni sredinu, pogled lijeva peta, izdah, spusti dolje. I još jedan put, udah, digni gore, pogled nos, izdah, spusti dolje. Ruke ispod ramena i udah, na sve četiri, pupak unutra, izdah, pas dolje. Približimo stopala i desna noga gore, udah. I dvedi desni kuk visoko iznad lijevog. Ostani još jedan udah, izvuci nogu. Ostani još jedan izdah, još malo digni desnu kuk gore. Još jedan udah, izdah, koljeno čelo. Noga gore, pogled gore, udah. Izdah, noga dugačka, daleka, ispusti je u pod. Lijeva noga ide gore, udah. Izdah, otvori lijevi kuk, izvuci se još malo gore. Ostani izdah. Izduži još malo kroz desnu nogu. I još malo otvori jedan udah. Izdah, koljeno čelo. Noga gore, pogled gore, udah. I izdah, dugačka noga putuje daleko prema natrag i prema podu. Udah visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed, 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 naprijed. Prebaci težinu na ruke. I udah, jedan val u kralježnici. Izdah, spusti dolje, rolamo na udah. I ruke gore i visoko na nožne prste. I izdah, samo stiti. I ovaj put ruke gore i digni se visoko na nožne prste. Izdah, ruke naprijed i dolje, ostani koliko ide na nožnim prstima. Udah, val u kralježnici. I izdah, chaturanga, koljena, prsa, brada ili samo koljena u pod. Udah, otvori srce, kobra ili pas gore. I izdah, pas dolje. Približi stopala. I desna noga visoko, udah. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, noga visoko gore. I izdah, koljeno, lijevi lakat. Noga gore, udah. I izdah, spusti je u pod. Lijeva noga, udah, gore. Izdah, savi koljeno, tvoje. Udah, izvuci nogu gore. Izdah, koljeno, desni lakat. Noga gore, udah. Gore, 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 gore. Izdah, tu daleko iza sebe. I spusti je u pod. Ostaćemo tu, nađi da. I pulsiramo. Udah, visoko na nožne prste. I stegni stopala. Izdah, spusti pete u pod. I opet, udah visoko na nožne prste, izdah, spusti peta u pod. I još jedan udah, gore, izdah, spusti. I udah visoko na nožne prste, ostani i šeći na izdah do dlanova. Spustimo pete i udah, hvala u kralježnici, samo jedan. Izdah, spusti dolje. I ravnih leđa, udah, digni visoko i popni se na nožne prste. Idemo odmah u pretklon. Izdah, ruke naprijed i dolje. Ostani na prstima ako možeš. Udah, hvala u kralježnici. I izdah, chaturanga. Ili neka modifikacija. Udah, pas gore. I izdah, pas dolje. Spojimo stopala. I desna noga visoko, udah.
Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled preko ljevog ramena u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Ostani tu, pogled naprijed, udah, izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah, izdah, čaturanga ili koljeno, prsa, brada. Udah, otvori srce i izdah, Adho Mukha. Lijeva noga na udah, daleko i gore. Izdah, savi koljeno, otvori kuk. Udah, pogled stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah, koljeno, čelo, izdah. Pogled naprijed, udah i izdah, stopalo do stopala, čaturanga. Udah, otvoreno srce i izdah, Adho Mukha. Dah, nos, izdah. I opet nađi mali val u kralježnici koji ti paše. Istraži da li imaš još malo više mjesta negdje. Gdje bi htio još? Nađi dah. I udah visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed do dlanova. Spustimo pete i udah, hvalu kralježnici. Izdah, spusti dolje, savijemo koljena, pulsiramo utkatasanu, udah. Izdah, spusti dolje. I udah, utkatasana. Izdah, spusti dolje. I još jedan put, utkatasana, udah. I samo stiži. Udah, izdah ovdje, od stopala do vrha glave. Osmih na lice i utkatasana. Udah. Izdah u pretku. Udah, valu kralježnici. Izdah, čaturanga ili koljena, prsa, brada, dolje. Udah, mekano lice, otvoreno srce. Izdah, pas dolje. Približi stopala i desna noga udah, visoko izdah, savi koljeno. I udah, pogled u stopalo, izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za niski lanđ. Vrhovi prsti u pod i udah, izvuci se naprijed. Izdah, pupak u kralježnicu, puno mjesta između ramena. I opet, udah, izvuci se naprijed, osjeti prepune, digni nožne prste, prednje noge od poda. Izdah, zaokruži se. I još jedan put, udah, otvoreno srce, mali osmi. I izdah, čaturanga ili nešto drugo. Udah, pas gore. Izdah. Pas dolje. Približi stopala i lijeva noga. Gore, udah. Izdah, savi koljeno, otvori lijevi kuk. Udah, pogled u stopalo. Izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. I stopalo u pod za niski lanč. Vrhovi prsti u pod i na sljedeći udah izvuci. Pogled naprijed, desna peta natrag. Izdah, pupa gura kralježnicu, nakon striješi se i udah, izvuci se, puno mjesta u preponama. Izdah, pupak u kralježnicu. I još jedan put raširi ramena, udah, osmih na lice. I izdah, lijeva noga do desne, čaturanga. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Nađi dah, zatvori oči. Izdah na usta i osjeti tešku glavu. Zagrli se lopaticama i odgurni rukama pod. Možda digneš nožne prste od poda. Mali osmih na licu i puno mjesta u rukama. Puno mjesta od lanova od ramena do sjednih kostiju. Stopala do koljena, od koljena do sjednih kosti. Udah visoko na nožne prste i izdah, šeći naprijed. Udah, valu kralježnici. Izdah, spusti dolje. Utkatasana, pulsiramo, udah.
Izdah, otpusti, možete isprepast ruke iza leđa. I opet, utkatasana, udah. Izdah, isprepleti ako ti se sviđa. Još jedan put. Utkatasana, udah. I samastiti. Udah, izdah ovdje. Od stopala do vrha glave. Težinu prebaci na pete. I udah, utkatasana. Izdah, isprepleti ruke i pretklon. Vrhovi prsti u pod, udah, valu kralježnici. I izdah, chaturanga. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Spoj stopala i desna noga visoko. I opet izdah, savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, digni glavu preko lijevog ramena. I izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore. I stopalo naprijed, niski lanč, spustimo lijevo koljeno. Udah, pogledamo naprijed. Na izdah, izravnamo desnu nogu i stopalo u fleks. I udah, otvori srce. Izdah, spusti rebra na bedra. I onda nađi valu. Na udah, izvuci se naprijed. Izdah, spusti rebra na bedro. I još jedan, udah, glava naprijed. Izdah, savi desno koljeno. Udah, digni lijevo koljeno od poda, osjeti preplone. I izdah, chaturanga ili neka verzija. Udah, otvoreno srce. I izdah, Adho Mukha. Pas dolje. Lijeva noga ide gore na udah. I onda savi koljeno, otvori lijevi kuk. Udah, pogled stopalo. Izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore, razvuci se kao žvakača. Izdah, stopalo naprijed, niski lanč, spuštamo desno koljeno. I udah, otvorimo srce, pogled naprijed, vrhovi prsti u pod, izdah, savi lijevo, izravne lijevu nogu. Udah, lijevo stopalo u fleks, izdah, spusti se bliže bedru. I udah, izvuci se naprijed na dživalu kralježnici. Izdah, spusti dolje. I udah, još malo si duži od repića do vrha glave. Izdah, spusti dolje. Još jedan, udah, izvuci. Izdah, savi lijevo koljeno. Udah, izravnamo desnu nogu, spustimo dlanove u pod. I izdah, chaturanga ili neka modifikacija. Udah, otvorimo srce. I izdah. Adho Mukha, nađi dah. I onda, spoj pete. Charlie Chaplin style. I približi dlanove. Probaj da ti se palčevi dotaknu. Mekan lice. Pusti glavu. I jedan. Mali osmijeh i možda jezik van. I onda vidi ovdje. Na koji način bi se tijelo protezalo. Sjeti kako je cijelo tijelo zapravo skroz drugačije postavljeno, iako smo promijenili vrlo malo parametara. Produbi dah. I onda vrati stopala. Pete na mjesto, dlanove na mjesto. I udah visoko na nožne prste. I izdah šeći naprijed, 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 naprijed. Spusti pete. Udah valu kralježnici. Izdah, spustimo dolje, glava je teška. I utkatasana, osmijeh na lice. Izdah, isprepleti ruke iza leđa. I opet utkatasana, udah. Izdah, spusti dolje, isprepleti. I zadnji put utkatasana, udah i odmah idemo u pretklon. Izdah, pusti dolje, isprepleti. Spustimo ruke u pod i udah, valu kralježnici. I izdah, chaturanga. Udah, otvoreno srce. I izdah, Adho Mukha, pas dolje. Desna noga je visoko, udah. Savi koljeno, otvori desni kuk, izdah. Udah, pogled preko lijevog ramena u stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore, izvuci se.
puno mjesta, izdah stopalo naprijed za ratnika, dva, i udah te diže visoko gore, izdah sjedi niže, udah rasplesani ratnik, izdah dlanovi u pod, niski lunge, udah, osjeti prepone, spusti se nisko, izdah, četuranga. Udah, otvori srce, izdah, Adho Mukha. Lijeva noga, gore, udah. Savi koljeno, otvori ljevi kuk. Udah, pogled stopalo. Izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore. I stopalo naprijed za ratnika. Dva, udah, digni visoko. Izdah, spusti malo niže. I udah, rasplesani ratnik, pogled desno stopalo. I izdah, ruke u pol. Udah, niski lanđo, osjeti prepone. I izdah, čaturanga. Udah, otvori srce. I izdah, Adho Mukha. Mali osmih. Udah, nos, izdah, usta. I još jedan put nađi valu kralježnici, ali ovaj put digni se visoko na nožne prste. Savi malo koljena, dovedi rebra bliže bedrima. I na udah izravnamo noge. I izdah savi koljena i sad nađi valu kralježnici. Malo prebaci torzo naprijed, natrag. Istraži da možeš izvući još malo više prostora. U leđima, u nogama, u stomaku. I gdje je fino. Možeš malo zaokrenuti s djelicom. Znači šta ti se sviđa. Meka na lice i udah visoko na nožne prste i izdah šeći naprijed. Spustimo pete i udah valu kralježnici. Izdah spusti dolje utkatasana, pulsiramo udah. Izdah isprepleti. I opet utkatasana, udah. Izdah, isprepleti. I još jedan put utkatasana i odmah idemo u predklon na izdah. Možete ispreplest. I onda spustiti ruke u pod. I udah, valu kralježnici. Izdah, chaturanga. Udah, pas gore. Izdah, pas dole. Udah, nos, izdah. Osmijeh, spojimo stopala i desna noga visoko, udah. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. I s izdahom spustit ćemo vanjski rub. Gurnut ćemo desnu nogu u lijevo i spustit ćemo vanjski rub desnog stopala u pod. Okrenut ćemo cijeli torzo i dignut ćemo lijevu ruku visoko, udah. Mali osmijeh. Vedi lijevu ruku još, otvori srce. Vedi lijevu ruku još natrag, otvori srce. Nađi još mjesto u prsnom košu. Mali osmijeh. Izdah, vrati lijevi dlan u pod. Noge ostaju tu gdje jesu. Popnemo se na vrhove prstiju lijeve ruke i s izdahom spustimo dolje, skroz do poda, po trbuške. Raširimo ruke i probamo lijevom rukom dohvatiti desno stopalo. Lijevo stopalo je aktivno i prstima guramo pod. Okreni lijevi obraz u pod i nađi dah. Puno mjesta između lopatica i onda vratimo pogled, vratimo obje ruke u pod i udahom dignemo torzo, dignemo zdjelicu i izdah vratimo nogu chaturanga. Udah, pas gore i izdah, pas dolje. Visoko na nožne prste, udah i izdah, spusti pet. Lijeva noga ide gore na udah. Savi koljeno, otvori ljevi kuk. Udah, pogled stopalo.
Izdah, koljeno, čelo. Polne naprijed udah i onda gurnemo lijevu nogu u desnu stranu, naslonimo vanjski rub lijevog stopala u pod, srušimo unutarnji rub desnog stopala i dignemo desnu ruku gore. Izvučemo srce, pogled za desnim dlanom i onda otvorimo desnu ruku, otvorimo prsa, gurnemo zdjelicu još gore, nađemo još mjesta u rebrima, dužimo ruke, još jedan udah, izdah, vrati desnu ruku u pod, digni se na nožne prste desne noge i onda lagano spustimo poter guške dolje u pod. Koliko ide. Desna noga ostaje aktivna, desna ruka, proba dohvatit lijevo stopalo, raširimo obje ruke. I onda spustimo desni obraz u pod. I osjeti ovu zanimljivu rotaciju. Znači da i onda još malo odgurni lijevim stopalom desnu ruku i onda spusti ruke ispod ramena i udahom dignemo torzo, dignemo se natrag gore i izdah lijeva noga do desne, chaturanga. Udah pas gore i izdah pas dolje. Teška glava, mali osmijeh. I udah visoko na nožne prste i izdah šeći naprijed. Kad dođeš do dlanova, spoj pete, otvori stopala i udah pogled naprijed, izdah spusti dolje. Pulsiramo u pretklonu, udah otvori srce, izdah spusti dolje. I opet udah otvori srce. Izdah, spusti dolje. I sad ćemo se rolati gore, stopala ostaju tu gdje su na udaru. Digni gore. I ruke gore. Lijeva ruka će uhvatiti desnu nadlakticu. Desna ruka hvata lijevu nadlakticu. Otvorimo srce, udah. Izdah, malkice, odemo srcem prema gore. I opet otvorimo, pogled gore, udah. Izdah glavom, možda još malo gurnemo nadlaktice. Zvuci se iz stomaka, još malo gore, udah, srce. Ostani izdah. Ruke ostaju tu gdje su, udah i ovdje. Izdah, idemo u pretklon. I na udah, dignemo gore. Izdah, idemo u pretklon. I još jedan put. Udah, izvučemo gore. I izdah u pretklon. Spustimo ruke u pod, vratimo stopala u normalan položaj, udah val u kralježnici i izdah chaturanga ili neka verzija. Udah pas gore, izdah pas dolje. Približimo stopala i desna noga visoko, udah. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled preko lijevog ramena u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore. I stopalo naprijed za niski lunge. Spustit ćemo lijevi dlan u pod, desna ruka ide visoko, udah, pulsiramo. Izdah, spusti zdjelicu, spusti desnu ruku, kao da ćeš pokupiti nešto spoda i opet zvuci desnu ruku gore, udah. Izdah, spusti niže zdjelicu i još jedan udah. Izdah, spusti dlan u pod, spusti lijevo koljeno. Sljedeći udah, pogled naprijed. Izdah, ravnamo desnu nogu. Stopalo desne noge u fleks, udah, pogled naprijed. Izdah, odemo malo niže. Gledamo naprijed i nađemo val u kralježnici. Znači, udah, izvučemo se iz repića. Izdah, spustimo dolje. I udah, izvučemo naprijed, naprijed, naprijed. Izdah, spusti niže. Još jedan udah, naprijed, naprijed, naprijed. Izdah, spusti niže. Ostat ćemo tu. Prošetat ćemo rukama naprijed.
Vrhovi prstiju u podu, raširi ramena. Ću samo vratiti lijevu ruku tu da vidite. Znači, udah desno stopalo u flex i izdah stopalo u point. Udah stopalo desne noge u flex i desna noga ravna ko strijela. Izdah stopalo u point. I opet, udah stopalo flex, osjeti fino zatezanje ispod desne loži. Izdah stopalo u point. Još jedan udah u flex. Izdah u point. I udah savijemo desno koljeno. Izdah, spustimo desni dlan sa unutarnje strane desnog stopala. Spustimo laktove dolje u pod. I s udahom izravnamo lijevu nogu. Izdahom odvedemo desnu nogu do lijeve. Ostajemo udah. Ostajemo izdah. I sad pulsiramo. Udah. Nakon striješi se. Izdah, izduži se naprijed i natrag. I udah, raširi lopatice. Izdah, naprijed i natrag. I još. Udah, raširi ramena, osjeti kako guraš laktovima pod. I još. I još dva put udah. Neko striješi, izdah, izvuci. I zadnji udah. Izdah, izvuci. Spusti se skroz dolje po trbuške. Vrhovi prstiju čak malo izvan mata, jako široko, laktovi gore. Radit ćemo krugove od kobre, znači na udah dignemo pogled u desnu petu, dođemo do sredine, izdah kroz lijevu stranu, spuštamo se dolje. I još jedan put u desnu. Udah kroz desnu, izdah kroz lijevu, idemo u lijevu, na udah. Lijeva strana, lijeva peta, gore, izdah kroz desnu stranu. Dolje i još jedan put lijevo. Udah, izvuci, izvuci, izvuci. I izdah, spusti dolje. Ruke su ispod ramena. Udah, nas je četiri. I izdah, pa stolje. Udah, nas. Približimo stopala i lijeva noga. Udah, isko. Izdah, savi koljeno, otvori ljeviku. Udah, pogled u stopalo, preko desnog ramena, izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore, udah. I stopalo naprijed, niski lunge, desna ruka ostaje u podu. Lijeva ruka izvuci gore, udah. Desna noga je ravna. Izdah, spusti zdjelicu, koja ćeš nešto pokupiti ispod lijevog bedra. I udah, izvuci lijevu ruku još više gore, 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 gore. Vrat je dugačak, izdah, spusti dolje još jedan put. Gore, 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 gore. I izdah, spusti dlanu pod. Spustit ćemo desno koljeno. I onda s udahom pogledamo naprijed. I izdahom izravnamo lijevu nogu. Zvučimo se naprijed, prošećemo rukama naprijed. I pazite da je lijeva noga skroz ravna. Da. Izvučemo se udah. I izdah, spusti se niže. I udah, hvalu kralježnici, pogled naprijed. Izdah, spusti niže, lijeva noga ravna ko strijela i udah, naprijed, naprijed, naprijed. Izdah, mekano spusti koliko ide. Možete prošetati rukama još malo naprijed, raširi ramena. Puno, puno, puno prostora u gornjim leđima. I udah, lijevo stopalo u flex, izdah, stopalo u point. Udah, stopalo u flex, izdah, stopalo u point. I udah, ravna lijeva noga, koljeno aktivno. Izdah, taknemo cijelim stopalom pod i udah u flex. Izdah u point i zadnji put. Udah u flex. Izdah u point. I udah, savijemo lijevo koljeno. Prebacimo lijevu ruku s unutarnje strane lijevog stopala. Spustimo ako idu laktovi dolje. Izravnamo desnu nogu i prebacimo lijevu nogu do desne. Ostajemo tu i onda izravnamo lijevu nogu, dignemo se u plank. Lijevu ruku, pardon. Izdah, spusti lijevi lakat i desni u pod. I onda lijeva ruka ravna, desna ruka ravna. Udah. Izdah, lijevi lakat dolje, desni lakat dolje. I sad desna ruka ravna, udah. Lijeva ruka ravna. Izdah, desni lakat u pod, pa lijevi. I opet. Udah, dignemo gore.
I izdah, spustimo dolje. Još jednom, udah, dignemo gore i izdah. Pas dolje, huh, prodiši. Izvuci. Popni se na prste, zatvori oči i istraži. Da li se tijelo želi kretati? Iako da, kako bi se kretalo? Opet istraži nožne prste i cijelu površinu stopala. Mislim, ko da su žvakača. Baš ih skroz protegni koliko ide. I ruke protegni u pod. Meka na lice. I onda se umirimo. I udah visoko na nožne prste. I izdah, šeći naprijed. Spustimo oba stopala u pod i udah, hvalu kralježnici. Izdah, mekano dolje. Još jedan put otvorimo stopala, pete su spojene. I ovaj put udah, pogled naprijed. Izdah, savi koljena i spusti zdjelicu niže. Pete će se malo dignuti od poda. I udah, izravnamo noge, pustimo glavu dolje. Izdah, pogled naprijed i spustimo zdjelicu dolje. I još, udah, izravnamo noge, potpuno su ravne. Izdah, pogled naprijed, otvori srce. I još, udah, izravnamo noge. Izdah, savijemo koljena, mali osmijeh. I udah, izravnamo noge. Izdah, spustimo stopala na mjesto. Udah, hvalu kralježnici. Izdah, chaturanga ili nešto slično. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Približimo stopala i desna noga, udah, visoko. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled stopala. Izdah, koljeno, čelo. Ostani tu, pogled naprijed. I onda dovedi desno koljeno do lijevog lakta. Savi lijevi lakat. Pogled naprijed, možete ostati tu ili spustiti desno bedro na desni lakat i možda s udahom odignut lijevu nogu od poda. Polako izdah, chaturanga. Udah, otvoreno srce i izdah, Adho Mukha. Približi stopala i lijeva noga visoko, visoko udah. Savi koljeno, otvori lijevi kuk i izdah. Udah, pogled stopalo, izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. Izdah, polako dovedi desno koljeno do, lijevo koljeno do desnog lakta. Možda ostaneš tu, a možda saviješ lijevi lakat i ostaneš u balansu. Na rukama još jedan udah i izdah. Chaturanga. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Teška glava, mekano tijelo, mekano lice. Još jedan udah, izdah, spusti koljena dolje u pod. Idah, udah, izvijemo leđa. Izdah, rolamo kralježnicu. I udah, izvi leđa, otvori srce, ostani tu. I onda odvedi ruke daleko naprijed za Anahata Asana. Ruke naprijed, srce u pod. Mali osmijeh. I onda probamo savit desno koljeno i dolje stopalo do desnog gluteusa. Spustimo desno stopalo u pod i udah, lijevo stopalo. Digni gore koliko ide, koliko ti se sviđa. Gurni s jedne kosti još gore. I izdah, spusti u pod. Polako na udah. Potar buške do poda. I još jedan put, ruke široko,
Laktovi visoko, vrhovi prsti u pod i rolamo spontan kobru. Možete napraviti cijeli krug, možete pola, možete kružiti ramenima, što god vam se sviđa i udah. Digni gore. Izdah, spusti dolje. I opet udah, digni gore. Izdah, spusti dolje. Sjeti široke pazuhe i zadnji udah, digni gore. Izdah, spusti dolje. Ruke ispod ramena i udah kroz sve četiri. Upsa, prema dolje. Dah nos. Teška glava, jedan. Približimo stopala. Desna noga udah visoko. I još jednom savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore. Udah. I stopalo naprijed za ratnika. Dva. Lijevo stopalo čvrsto u pod. I udah, digni visoko. I izdah, sjedi malo niže. Mali osmih, pogled je preko desnog dlana. I udah, dignut ćemo desnu petu. I izdah, spustiti u pot. I opet. Udah, digni desnu petu. I izdah, spusti je u pot. I još jedan udah, digni. I izdah, osta. Neka na lice. Tvorit ćemo dlanove prema nebu. Aktivirat male prste. Sve prste na rukama. I udah, rasplesani ratnik, pogled lijevo stopalo. I izdah, ratnik, dva, desno stopalo, ostaje visoko i opet. Zvuci, ruku gore, i izdah, ratnik, dva. Još jedan put, udah, rasplesani ratnik i ostaje. Neka na lice, dugačka desna ruka. Sjeti. Fina događanja u preponama. S izdehom spusti desnu petu. Dolje. Udahom izravnat ćemo desnu nogu. Malo ćemo suziti raskorak. Određujemo desnu ruku naprijed. I onda spusti desni dlan na desni gleđan. Lijeva ruka ide visoko gore. Desnim okom vidimo lijevi palac. I vrati lijevi kuk prema naprijed. Znači, nemojte biti tu. Vrati lijevi kuk naprijed, izvuci glavu. Pogledaj iznad sebe, kao prema svojom krunskoj čakri. I onda vrati glavu u normalan položaj i pogledaj prema nebu. Osmih na lice, izduži ruke. I desnom rukom se samo malo, malo naslanjaš na desni gležan. Kreni lijevi dlan prema licu i onda prebaci lijevu ruku preko uha. Mali osmijeh. I onda odvedi lijevi dlan na desno uho. Malo čvršće se ulovi za desni gležanj. I otvori srce malo više prema nebu. Nađi još mjesta između lijevog kuka i lijevog lakta. Čvrsta bedra. Neka nulica. Sjeti puno mjesta u lijevoj i desnoj strani. Tijela odgurni desno rame od desnog uha. Zvučemo lijevu ruku naprijed, udah. I onda gore, izdah. Sljedeći udah, dignemo se visoko gore. Izdah, stopala su paralelna. Učemo pete unutra. I onda sjednemo niže. Dlanovi gledaju prema naprijed i dolje. Ko neki grublja, to. Tvorimo srce, udah. Izdah, desno rame, lijevo koljeno. I udah, vrati u centar. Izdah, lijevo rame, desno koljeno. Udah, vrati srce naprijed. Izdah, desno rame, lijevo koljeno. I udah, digni srce gore. I zadnji put, izdah, lijevo rame, desno koljeno. Udah, dignemo gore. Tvorimo dlanove. Tvorimo srce. Možemo ostati tu. I desna peta gore, udah. Izdah, spusti petu u pod. Lijeva peta gore, udah. Izdah, spusti u pod. Srce naprijed i udah. Desna peta gore. Izdah, spusti. Rukama guraš natrag
И у ширину. Лева, пета, горе, удах. Издах, спусти. Еще мы один круг. Десна, пета, горе, удах. Издах, спусти. Лева, пета, горе, удах. И издах, спусти. И следующий удах. Изравнем ноги. Руки высоко, горе. Издах, ратник, два на десну сторону. Расплесанный удах. И издах, руки в пол. Niski lanđ, udah, otvori srce. Ostani na vrhovima prstiju, izdah, desna noga do lijeve. Ostani, udah, podvuci zdjelicu. Mekan lice. Sljedeći udah, probamo čaturangu sa vrhovima prstiju u podu. Udah, pas gore, ako ide, ide, ako ne ide, nije bitno. I izdah, pas dolje, spusti dlanove. Nađi izdah na usta. Mali osmih. Dugačak dah. I spojbu stopala. I lijeva noga visoko udah. Savi koljeno otvori lijevi kuk. Udah pogled stopalo. Izdah koljeno čelo. Noga gore pogled gore udah. I stopalo naprijed za ratnika. Dva čvrsta desno stopalo u podu. I udah dignemo gore. I izdah spustimo malo niže. Otvorimo dlanove. Prema gore izvučemo ruke. Pogled je preko lijevog dlana. I udah. Dignemo lijevu petu. I izdah spustimo dolje. Udah. Dignemo lijevu petu. I izdah spustimo dolje. Udah. Dignemo lijevu petu. I izdah spustimo. I udah. Dignemo. Zadržimo. Nađemo osmih, otvorimo prsa i udah rasplesani ratnik. Izdah, ratnik dva. Udah, rasplesani ratnik. Izdah, ratnik dva. I još jedan udah, rasplesani ratnik i ostani. Pogled u desno stopalo, izvuci lijevu ruku daleko. Mekano lice, ako vam je teško držati petu gore, spusti petu. Otvori srce, nađi mjesta i onda spustimo lijevu petu, na udah vratimo ratnika, zravnamo lijevu nogu, malo skratimo raskorak, izvučemo lijevu ruku naprijed i prvo malo samo naslonimo lijevi dlan na lijevi ležanje. Desna ruka je visoko. Desni kuk gurni prema naprijed. Nemojte se ovdje sprčit. I onda lijevo oko vidi desni palac. Možete pogledati iznad sebe da dobijete još malo prostora. Kralježnicu. I onda finalno lijevo oko gleda desni palac. Mali osmih, čvrste noge. I krenemo desnu ruku prema licu, otvorimo desno rame i spustimo desni dlan preko desnog uha. Glava visi, pogled je u desni dlan. Osjeti još prostora u struku i onda mekano dovedi desnu ruku do lijevog uha. Pogled gore, tvori prsni koš. Sad se možete malo jače nasloniti lijevom rukom na lijevi gležanj. Protegni. Čvrste dugačke noge. Dugačak torzo. I dah tamo gdje ti fali mjesta. I udah ruka najprije daleko. I izdah ruka visoko. I udah dignemo se visoko gore. I zatvorimo lijevo stopalo. Otvorimo srce, udah. Izdah, isprepletemo ruke iza leđa. Na udah protegnemo prsa i na izdah spustimo se dolje. Prebacimo ruke preko glave. Možda i vrh glave dođe do poda. Ako je glava u podu i ruke u podu, možete malo prebaciti zdjelicu prema natrag, prema rukama.
Ради, да. I ovdje je pogled nos. Jedno polako, kao da nas nešto vuče, za ruke dignemo se visoko gore. Raširimo ruke i onda polako savijemo lijevo koljeno. Spustimo torzo paralelno s podom. I na udah izravnamo obje noge, torzo ostaje paralelan, izdah savijemo desno koljeno. Krenut ću se prema vama. Udah, dignemo se u centar, izdah savijemo lijevo koljeno. Udah, dignemo u centar, izdah savijemo desno. I još udah, dignemo gore, izdah lijevo koljeno. Udah, dignemo gore, ostanemo izdah, spustimo ruke u pod, val u kralježnici, udah, izdah, spustimo ove glave dolje i šećemo rukama, ćemo se okrenuti u stranu, šećemo rukama od sebe, probamo dlanove usmjeriti prema podu. Ako je vrh glave došao do poda, naslonimo se na vrh glave, ako nije, nije bitno, i samo poteži rukama prema natrag, šeći prstićima prema natrag, udah ovdje i izdah savi koljena. I osjeti što se događa u leđima. I udah izravni noge. I izdah savi koljena. I udah izravnamo noge. I izdah savijemo koljena. I udah izravnamo noge. I izdah vratimo ruke ispred, ispod lica. Udah izdužimo leđa. Izdah ruke na koljena. Udah, dignemo se gore. Izdah, ratnik, dva na lijevu stranu. Huhu, rasplesani ratnik, udah. Izdah, ruke u pod. Lijeva noga do desne, udah. Izdah, chaturanga. Udah, otvoreno srce. Izdah, adho mukha. Ah. Mali osmijeh. I spustimo koljena dolje u pod. I udah izvijemo leđa, otvorimo srce. Izdah, zaokružimo se u kuglicu. I još jedan put udah izvijemo leđa, otvorimo srce. I izdah, savijemo se u kuglicu. Udah izvijemo leđa, otvorimo srce, pogledamo naprijed i opet odvedemo ruke naprijed. I spustimo prsni koš dolje u pod. Mali osmijeh, raširi ramena i onda aktiviramo desno stopalo, gurnemo prste desne noge u pod i udah izravnamo desnu nogu. Izdah, spustimo koljeno. Aktiviramo prste lijeve noge i udah izravnamo lijevu nogu. Izdah, spustimo koljeno. I opet udah, ravna desna noga. Izdah, spusti koljeno. Udah, ravna lijeva noga. Izdah, spusti koljeno. Probat ćemo izravnati ova koljena. Na udah. Može se popniti i na prste, na rukama. I probati dignuti bradu malo od poda. Izdah, vrati koljena dolje. Lezi po trbuške na pod. I onda ostavi pubičnu kost u podu, srce malo naprijed odguraj. Tako da dobijemo još mjesta u stomaku. Spustit ćemo, nećemo, savit ćemo koljeno, dohvatit ćemo rukama gležnje, spojit ćemo stopala ako ide. Znači ćemo puno mjesta u ramenima i na udah odgurnemo stopala od sebe. Meka nogica. Puno prostora. Kad spojimo pete, dobijemo još malo mjesta. Ne idemo jako visoko, ne idemo gore, idemo natrag i naprijed. Mali osmijeh.
I polako izdah, spusti dolje. Dlan na dlan, čelo na dlani, samo malo. Zaljulja zdjelicu, zatvori oči. Izdahni par puta na usta. I pusti tijelo da se nakratko razvije po podu. Uzmi udah između lopatice, napravi puno mjesta. I onda ruke ispod ramena. I udah u kobru. Pubična kost ostaje u podu. I izdah kroz sve četiri. U psa prema dolje. Mali osmijeh. Otvorimo srce. Približimo stopala. I desna noga visoko udah. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled, stopalo. Izdah, koljeno, čelo. Noga gore, pogled gore. I stopalo naprijed, niski lunge. Još jednom spustimo lijevo koljeno u pod. Još jednom sa udahom pogledamo naprijed. Sa izdahom izravnamo desnu nogu. Otvorimo srce, vrhovi prstiju u podu. Desno stopalo u fleks. I onda odvedi stopalo još malo naprijed. Ravna kralježnica, široka ramena, puno prostora i dugačak dah. Možda odšećeš rukama još malo naprijed. Otvoreno srce i onda stopalom možda još malo naprijed. Otvoreno srce. I stopalom možda još malo naprijed. Možda još malo naprijed. Vidiš šta ti paše. Dokle ideš danas. I onda ako kukovi dođu do poda, nađi mali val u kralježnici. Ispusti se niže i sa udahom digni se gore. Zaokruži, spusti niže. Digni gore. I onda polako, gdje god da jeste, možda ste tu, stavi koljeno i dovedi desno stopalo na vanjski rub, lijevi vanjski rub prostirke. Lijevu ruku ćemo spustiti na desno stopalo ako su vam kukovi dosta otvoreni, ako unutra nije važno. Šećemo lijevom nogom malo prema natrag, spružimo je jako i sa udahom otvorimo srce. Desna ruka ide na desno bedro, kretnut ću vam se ovako. Desna ruka ide na desno bedro i otvara ga prema vanji. Znači lijevo stopalo, lijevi dlan na lijevom stopalu, desna ruka otvara desno bedro. Otvorimo prsa, lagano dignemo pogled, ali nađemo puno prostora u vratu. Prsa naprijed, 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 naprijed. I onda sa izdahom pustimo lijevu podlakticu u pod i udah desna ruka visoko. Mali osmijeh. Savijemo lijevo koljeno i desna ruka hvata lijevo stopalo s vanjske strane. Odgurne stopalo, stopalom guramo prema natrag. To nam izduži desnu ruku, pogled za lijevim stopalom. Lijeva podlaktica je još uvijek u podu. Zdjelica je koliko ide u podu. Guramo stopalo od sebe i osjećamo puno, puno, puno prostora u gornjem, stražnjem dijelu prsnog koša. Sa sljedećim udahom odgurnemo se lijevom rukom od poda i izrastemo gore, gore, gore. Možda ode i lijeva ruka visoko gore. Možda, nije uopće važno. Pogled je i dalje preko desnog ramena. Mi sjećamo u finu rotaciju u kralježnici. Ako vam je teško, ostanite tu. Ako nije vam teško, sa izdahom dovedi stopalo bliže desnom gluteusu. I udah izravnamo nogu daleko, daleko, daleko. Izdah dovedi stopalo bliže
I udahnu ga daleko, daleko, daleko. I ostani tu, još se malo protegni. I onda polako pusti nogu i dovedi lijevu nogu naprijed. Obje sjedne kosti će ostati u podu. Lijevo stopalo ide preko desnog koljena. Pusti obje sjedne kosti u pod. Zagrlit ćemo desnim laktom lijevo koljeno. Udah, lijeva ruka visoko gore. I izdah i iza sebe. Ostat ćete tu ili ćete prebaciti desni lakat preko lijevog koljena i aktivan desni dlan. Za ove hiperfleksibilne spustit ćemo desnu ruku na lijevo stopalo i lijevom rukom iza leđa dohvatiti desno bedro. Otvorena ramena, mekanji. Pogled prema natrag, čeljust mekana. I dugačak dah. Od zdjelice do vrha glave. Sljedećim izdahom otpustimo položaj. Dovedemo oba koljena na prsa. Nađemo sjedne kosti u podu. Prvo hvatimo rukama ispod bedara, otvorimo srce. Radit ćemo na vasanu, ali uvijek kad radimo na vasanu, ono što želimo je imati prsni koš u fokus. Obično imamo u fokusu stomak i tresu mi se noge, njemu ništa. Međutim, srce gore, sjedne kosti u pod, ne trtica, sjedne kosti u pod. I izravnamo noge. Ovo bi bio pravi položaj za navasan. Okay. Onda probamo izvući ruke. Znači izvućemo jednu. Pa je vratimo, pa izvućemo. Pa je vratimo, pa izvućemo. Srce visoko, osmih na lice, sreća, na čelo. Navasana. Ovo ćemo pulsirati. Radit ćemo male križiće. Otvoreno srce. I prigrlimo koljena, spustimo stopala u pod, ruke između koljena i udahom dignemo se gore. Dlanovi su ispred srca, izdah desni lakat iza lijevog koljena. Stopala su možda u podu, možda su dignuta, to ovisi o tisuću stvari. Gdje god da jeste, probajte naći neki stabilan i ugodan položaj. Ako želite isprobati dalje, raširit ćemo ruke, desna ruka ide oko obje noge i desna ruka hvata lijevo zapešće. Pogled gore. Imaš osjećaj kao da se stalno želiš dignut prema gore, s djelicom prema gore. Goreš lakat od lakta i polako izdah otpustimo. Kao da se ništa nije dogodilo, vratimo se centar, dlanovi ispred srca i onda prebacimo lijevi lakat s desne strane, desnog koljena. Ruke su negdje u sredini prsnog koša, pogled gore. Stopala li u podu ili ne, nebitno. I onda ako idete dalje, probat ćemo obgrliti s lijevom rukom obje noge. Lijeva ruka hvata desnu iza leđa. Pogled gore i stalno imaš feeling kao da se želiš dignut gore. Laktovima guraš lakat od lakta. Tražiš one suprotne sile kojima uvijek pričam. Nađi još malo prostora u gornjem dijelu kralježnice, u struku, u rebrima. Polako otpetljamo. Spustimo ruke u pod. Odvedemo jednu nogu natrag, drugu do nje. Chaturanga izdah. Udah, pas gore. I izdah. Huh, pas dolje. Za zadnju sekvencu rekla bi lijeva noga visoko udah. Savi koljeno, otvori lijevi kuk. Udah, pogled stopalo, izdah koljena, čelo.
Noga gore, pogled gore. I izdah, stopalo naprijed, niski lanč, desno koljeno u pod. Udah, pogled naprijed i izdah, izravnamo lijevu nogu. Stopalo u flex, stvoreno srce i odvedemo stopalo malo naprijed. I možda prošećemo rukama za njim, možda ostanemo tu. Ono što je bitno je da je kapica od koljena dignuta. Lagano, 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 lagano. Klizimo prema naprijed. Vidimo gdje nam je danas ugodno. I onda nađemo val u kralježnici. I polako istražimo kako bi bilo. Znači onu zmicu od repića do vrha glave. Mali osmijeh na čelo. Puno prostora između kralježaka. I onda polako, digo da jesmo, vratimo stopalo. Čećemo lijevim stopalom prema desnom kraju prostirke. Spustimo lijevo koljeno u pod. Desna ruka ide na lijevo stopalo. Desnom nogom šećemo natrag. Lijevim dlanom malkice otvorimo lijevo bedro. Raširimo ramena. Nađemo mekano čelo. Sa svakim udahom dobijemo još malo mjesta u kukovima i u prsnom košu. Sa svakim izdahom kao da tonemo zdjelicom prema podu. Sjećaš kako se rebra šire. I onda polako spustimo podlaktice u pod, desna podlaktica je u podu, krenemo prsa u lijevu stranu, lijeva ruka ne pride gore. I onda paralelno s podom savijemo desno koljeno i zakačimo lijevom rukom vanjski rub desnog stopala. Stopalo gura natrag, ostajemo sa podlakticom u podu. Stopalo gura natrag, otvaramo prsa. Pogled nam je prema stopalu. I sjećamo kako je ta lijeva ruka sve duža. Kako imamo još više mjesta u gornjim leđima. I kako sa svakim dahom možemo još malo više otvoriti prsni koš. I onda se možda odgurnemo desnom rukom od poda. I dobijemo još malo drugačiju rotaciju u centru leđa. Poprati je osmijehom. I pusti zdjelicu da bude teška. S udahom imaš još više prostora između lopatica. Ko hoće, spustit će desno stopalo bliže torzu. I udahom odgurniti stopalo od sebe i opet izdahom dovesti nogu bliže sebi i onda izvući nogu natrag i još jednom dovesti sebi i udahom izvući naprijed i polako oslobodimo noge i prebacimo desnu nogu naprijed. Desno stopalo preko lijevo koljeno, obje sjedne kosti, to je jako važno, spustiti u pod. Lijevim laktom grlimo desno koljeno. I udah, desna ruka visoko, izdah, iza nas. Gurujemo se rukom od poda i rastemo sa svakim udahom. I izdahom, još malo krenemo torzo prema natrag. Ko hoće ići dalje, prebacit će lijevi lakat preko desnog koljena, aktivan lijevi dlan. I još se malo jače odgurnuti, ako hoće dalje, spustit će lijevu ruku na desno stopalo. Desnom rukom iza leđa dohvatiti lijevo bedro. Rastemo sa svakim udahom i još se malo zarolamo. Sa svakim izdahom.
Neka nju osmijeh na lice. Još jedan udah narasti. Izdah još malkice. Otvori i onda polako. Napustimo položaj. Legnemo dolje na leđa. Dovedemo stopala blizu sjednih kostiju. Pulsiramo prvo mali most. Na sljedeći način, na udah dignemo zdjelicu visoko, isprepletimo prste ispod sebe. Možemo se dignuti visoko na vrhu prstiju i onda kružimo, spuštamo zdjelicu kroz lijevo, skoro do poda i s udahom dižemo kroz desnu stranu visoko gore. Znači crtamo veliki krug zdjelicu. Možete u vlastitom tempu samo osjeti kako sa svakim sljedećim krugom imaš još malo više mjesta. Mijenjamo smjer. I istražimo. Istražimo gdje bi još mogli naći još malo više mjesta. I onda polako spustimo zdjelicu dolje. Imate znači opciju A da radim, ponovite ovo isto što smo radili sad. Ili opciju B, možete ući u veliki most. Možete i eksperimentirati iz velikog mosta. Znači današnja tema nam je zapravo pokrenuti tekućine unutar tijela. To radimo sa valovima, sa razumijevanjem da se tijelo stalno samo kreće. Znači na udah dignemo zdjelicu i onda možete ili ovo opciju, a ili na izdah dignemo se na vrh glave, malo približimo dlanove i sa udahom dignemo se visoko gore. Možete dignuti glavu, pogledati gore, možete približiti stopala i onda odignuti jednu nogu gore. Drugu nogu gore. Ili možda probati naći val koji vam paše. Kad vam je dosta, spustite. Zagrlit ćemo koljena, dohvatiti vanjski rub stopala i poslat koljena prema pazusima, malo zaljuljati tijelo u pod za sretno dijete i masirati leđa u pod. Možda ćete htjeti spružiti noge, dovesti stopala do poda, pazite samo da zdjelica ostane na podu. Šta god vam se sviđa. I onda spojimo koljena na prsima i izravnamo noge gore. Opcija A. Spreplešćemo prste. Prste ćemo poslati iznad glave. I sa udahom ćemo gurnuti zdjelicu gore i odignuti repić od poda s izdahom. Spustiti dolje. Možete ostati tu i nastaviti raditi ovaj pokret. Ili vratiti ruke pored kukova i sa udahom prebaciti noge preko glave za sjeću. Podvući ramena, staviti ruke na leđa i zajedno ravne noge. Digni gore. Kad smo u svijeći, prošetat ćemo rukama još malo prema lopaticama i onda ćemo zatvoriti oči i usmjeriti stopala u lijevu stranu.
vratiti u centar, smjeriti stopala desnu stranu, vratiti u centar i sjediti tijelo iznutra. I onda ćemo poslati koljena široko, spojiti stopala i iznad zdjelice. Mekano dovesti koljena do čela. Ili do ušiju, spustiti stopala u pod. Ponovno isprepliti prste. I onda polako kralježak po kralježak. Dovesti do ribice. Rame noge spustiti dolje. I onda se nalakti na laktove. Nasloni na vrt glave. I ovdje svaki izdah. Spruži jako nožne prste. Još se malo gurni laktovima od poda. Ne pravi još mjesta u rebrima. Osmijeh. I polako. Sa izdahom dohvati glavu. Pogledaj u stopala. Ispusti u šavasanu. Otvori dlanove prema nebu. Pusti bedra da se skroz otvore i udat ćemo udah. I opet udah. I zadnji put udah. I razvuci osmijeh od uha do uha. Pusti glavu da padnemo kroz pod. Sjeti mekanu čeljust, mekanu lice, mekanu kožu. Mekani glasnice. Sa udahom u svijesti, puno mjesta u srcu. I onda u svijesti mekani stomak, kako se diže i spušta, bez ikakvog napora, bez ikakve kontrole. Mekani stomak pulsira potpuno prirodno. I sjećaš me koću svih organa. I sjećaš kako se zdjelica rastapa u pod. I bedra se još više otvaraju. Cijela desna noga tone u pod. Cijela lijeva noga tone u pod. I sa svakim izdahom cijelo tijelo se rastapa u pod.
Uzmi udah kroz vrhove nožnih prstiju. Uzmi udah kroz vrhove nožnih prstiju do vrha glave, kroz cijelo tijelo. I sjeti taj udah kako pokreće sve životne tokove unutar tebe. I onda nađi osmijeh od uha do uha. Pokreni sve mišiće lica. Svim smjerovima. Pa pokreni prste na rukama, prste na nogama. I sa udahom se protegni, digni ruke iznad glave, izvuci se, raširi. I ovdje uzmiš jedan udah, sjeti kako širiš prsni koš. I onda dovedi koljena na prsa. Zagrli se i okreni se na desni bok. Zatvorenih očiju, digni se do sjedećeg položaja. I pusti sjedne kosti da budu teške. S udahom nešto te vuče za vrh glave i rasteš. I sljedeći udah širiš prsa, širiš rebra. I uzet ćemo sljedeći udah nos. I još jedan. Širi osmijeh po cijelom licu. Klopi ruke ispred srca.
i nađi zahvalnost za svo to kretanje unutar tebe, za svo kretanje oko tebe, za svu dinamiku našeg života, nađi zahvalnost za sve promjene koje su nam se dogodile, koje nam se događaju, sve promjene koje su jedino, stalno, što postoji. Jer samo njena stalna jest. Mi smo sami promjena. Uzmi trenutak da zabilježiš stanje tijela, stanje uma, da pozdraviš samog sebe. Zabilježit ćemo to jednom mantrom. Om, potpuni izdah. I dugački udah. Hari Om Tat Sat. Namaste. Hvala svima na ovom lijepom satu. Nadam se da ste uživali. I vidimo se sljedeći tjedan.